Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Lokalno. Ostanite s nama sljedećih 45 minuta jer kao i u svakoj emisiji i večeras vam donosimo lokalne teme. U mjesecu lipnju brojne općine u Virovitičko-podravskoj županiji slave svoje dane. Protekli vikend svečano je bilo u općini Špišić-Bukovica, koja je za blagdan Svetog Ivana proslavila svoj dan. Ondje je s načelnikom općine Hrvojem Milorom razgovarala naša Ines Giba Jambrišak. Evo što joj je rekao. Načelniče, kad se slavi dan općine, onda je to vrijeme kad se zbroji i oduzme sve ono što se je radilo u protekloj godini. Znamo da je Ivanje dan općine Špišić-Bukovica, dakle i svečana sjednica i prilika vama reći svim građanima i gostima što se sve radilo, tako da će to biti moje pitanje prvo danas, jeste li zadovoljni s proteklom godinom i što se kapitalno odradilo u općini Špišić-Bukovica. Evo, dobar dan vama i svim gledateljima Plave TV. Evo, na početku bi odmah čestitao svima sumještanima dan općine Špišić-Bukovica, dan Svetog Ivana Krstitelja, našeg zaštitnika. Pa evo, naravno da sam zadovoljan i prošlom godinom, ovom ću biti još zadovoljniji jer u prošlom mandatu maltene smo odradili koliko će se samo započeti projekata u ovoj godini, blizu nekih 35 miliona sa ovim projektima koji će svi krenuti, znači u nekih mjesec, dva, tri dana, sve zajedno znači. Ono što je najbitnije, općina Špišić-Bukovica već 30 godina čeka na svoj dječji vrtić, konačno, realizacija je tu. Pa tako, evo, nekih tamo prije 90-ih još godina, znači zatvoren je postojeći vrtić koji se baš odvija u ovoj općinskoj zgradi, znači koji je svoju radnju ovdje se odvijala, znači ta dječja vrtić imali su u ovoj zgradi. Evo, nakon 2-3 godine pripreme, znači od projektne dokumentacije, od prijave na natječaj i svega pripremanja za taj natječaj, evo, došli smo konačno do faze da smo potpisali ugovor sa Agencijom za plaćanje u ribarstvu i ruralnom razvoju. Vrtić je vrijednosti nekih 4 milijuna i 400 tisuća kuna. Evo, čekamo samo još da se provede javna nabava i praktički u ovoj godini će započeti radovi, nadam se do jeseni da smo sa tim gotovi. Do iduće jeseni, pardon, da ne bi mislili već ove godine da će biti gotovo, znači iduće godine, negdje u jesen, znači godinu, godinu i po dana, malo više, evo, da će se i započeti radnja odvijanja dječje, odgajanja djece u vrtiću, znači evo, preko puta naše zgrade tu na ovoj prekrasnoj livadi sada trenutno. Vidim da se vi kao načelnik radujete ovom projektu, međutim, naravno da se sljedeće pitanje nameće samo, kako stojite s natalitetom u općini? Pa nije baš dobar, uglavnom, evo, mi smo povisili porodiljne naknade sa 1000 kuna koje je bilo do sad do prošle godine, znači od prošle godine smo digli na 2000 kuna po svakom novorođenom djetetu, da imamo tu jednokratnu porodiljnu naknadu. A evo, nije na meni sve, ja mogu neke stvari odraditi, ne mogu baš sve da bude sve na meni, ali evo, ja nadam se evo sad kad bude vrtić da će i ljudi malo više poraditi na natalitetu. Pa. U svakom slučaju radi se na podmlatku što se tiče općine i sami ste rekli da ono što je u vašoj moći to ćete osigurati. Svakako radite i na uređenju dječjih igrališta, dakle za malo veći uzrast, a ne vrtićke djece. Tako, evo, baš smo prije nekoliko dana dobili od Ministarstva demografije pozitivan odgovor za natječaj koji smo prijavili prije nekoliko mjeseci, znači za poboljšanje uvjeta u predškolskom odgoju. I samim time natječaj znači, na koji smo se prijavili bio je vrijednosti nekih 3 milijuna kuna, 3 dječja igrališta tu u Špišić-Bukovici, Vukosavljevici i Rogovcu, obzirom da se tamo i odvija predškolska nastava trenutno. I znači dobili smo 440 tisuća kuna od ministarstva, ostatak je naš do 1 milijun kuna, ali evo, prihvatili smo taj projekat i evo, hvala i Ministarstvu demografije što misli na nas, na male općine, znači da se razvijamo. I nadam se evo, da će to isto uroditi plodom, pa da će i natalitet porasti.
Evo, konačno također dolazimo i do izgradnje spomen obilježja poginulim braniteljima u Domovinskom ratu. Također, evo, vrijeme kad je svečana sjednica općine da se prisjetimo i onih koji su živote položili za našu domovinu. Pa tako, evo, od Ministarstva hrvatskih branitelja smo isto na natječaju dobili sredstva za izgradnju spomenika u 4 naša naselja, u Okrugljači, Bušetini, u Lozanu i Vukosavljevici. Obzirom da u Špišić-Bukovici imamo jednu lijepu, preljepu kapelicu gdje su popisani svi branitelji, a u ostalim naseljima nismo imali nikakvo spomen obilježje, tako smo pristupili isto taj dio da se riješi u svakom naselju. Znači, ko je poginuo iz tog naselja, bit će popisan na tim spomen pločama. Jel? Trenutno se nalazimo u zgradi općine Špišić-Bukovica, međutim, njoj upravo predstoji i energetska obnova, nije li tako? Tako je, evo, isto tako, znači nam Fond zaštite okoliša i Ministarstvo graditeljstva zajednički projekat koji su obnova javnih zgrada, znači i toplinskih ovojnica i krovišta. Mi smo se prijavili sa našom zgradom i dobili, mislim da smo prvi u županiji dobili pozitivan odgovor, jer smo se skoro prvi u županiji prijavili. Dobili smo sredstva za obnovu fasade i krovišta i to je nekih 1.200.000-1.300.000 kuna u odnosu na 2.300.000, znači oko 50% smo dobili. 50% ćemo isto naravno sami isfinancirati, ali evo, drago mi je da smo i taj natječaj uspješno realizirali. Sada evo, isto predstoji javna nabava, pa ćemo vidjeti ko će dobiti. Imamo 2 godine da se to sve sanira. Evo. Nešto što je izazvalo polemike vaših sugrađana, odnosno sumještana, je bukovački drvored. Dakle, nešto se malo mijenjalo oko prirode, na to su posebno osjetljivi svi oni koji je vole. Što imate reći po tom pitanju i kakve su to radnje bile rađene? Pa jesu, evo, nažalost, uvijek ima toga. Znači, uvijek, nikad nije se niko rodio ko bi svima ugodio, to stara neka narodna poslovica. Tako i ja, isto ja sam... Evo, mi smo pristupili sanitarnom obrezivanju, znači, tih stabala koja su stvarno otišla jako u visinu i te lipe su bile dosta visoke i onda smo ih mi smanjili i sad će se one svoje krošnje formirati kroz godinu, 2 dana, neće se to baš vidjeti odmah za 3 dana, ali evo, porušili smo neka trula drveća koja se baš stvarno morala sanirati jer imaju svoj vijek trajanja. I to smo sanirali sve, znači posadili smo nova stabla i evo, nadam se da će kroz koju godinu ljudi to shvatiti da je to bilo isto prijeko potrebno, jer imali smo dosta šteta od tog loma, od grana, padalo i po autima, po kućama, ogradama, svagdje, ali bilo je 2-3 puta izbjegnuto da nije palo na ljude koji se šetali po nogostupima i onda, kažem, bolje da su ljuti na mene zbog tog obrezivanja nego da me neko proziva da je neko poginio ili nastradao zbog toga. Jedna od zadaća lokalne samouprave, a pogotovo ovako malih općina kao što je Špišić-Bukovica, je i održavanje poljskih puteva, naravno da se radilo i po tom pitanju. Pa tako, evo, znači na poljske puteve kao i zadnjih 3-4 godine, evo, preko 400.000 kuna uložimo svake godine u navoženje kamena i u gradnju tog kamena u poljske puteve, znači da bi što dalje svake godine sve više puteva saniramo. Pa evo, malo su građani sad, ja mislim, i sretniji, obzirom da se, kažem, vidi se sad stvarno da se puno ulagalo, a evo, vezano uz taj puteve i to, znači, evo, možemo reći, dotaknuti se teme i cesta, koju, evo, 3 natječaja, prijavili smo se na 2, znači, jedan je Ministarstvo regionalnog razvoja za jednu ulicu u Bušetini, ali za 2 odvojka, za koje smo dobili 200.000 kuna, 800.000 još sami moramo izmisliti od negdje, pa ćemo sanirati i, znači, izasfaltirati tamo 2 nerazvrstane ceste. Na Kolodvorsku ulicu u Špišić-Bukovici 2,5 miliona kuna na ministarstvo, na regionalni razvoj, stvari na mjeru 722 smo se javili prije 1,5 godinu, ali evo, konačno je danas potpisani ugovor sa cestama iz Bjelovara, znači za 2,5 miliona kuna i poslije dana općine, tamo negdje početkom 7. mjeseca će se krenuti sa sanacijom 1,5 km tog dijela koji će se morati ponovo iskopati i asfaltirati i u suradnji sa Županijskom upravom za ceste i odradili smo isto projekat asfaltiranja bukovačkih vinograda, 2,5 km ceste, 2 miliona 800 tisuća kuna. Evo, ŽUC sufinancira 2 miliona,
Mi smo morali ovaj drugi dio, znači 800.000, ćemo i sufinancirati, isto nadam se do tamo do kraja jeseni da će i radovi završiti. Evo ovom prilikom se i ŽUC-u i županiji zahvaljujem na razumijevanju i kažem isto nakon 30 godina i više u stvari koliko ljudi očekuju da će biti taj asfalt i sva predizborna obećanja i sve živo što je bilo, bit će, evo, mandati su prošli, ali evo konačno smo došli do te faze da se i taj dio realizira, jel? Unazad nekoliko godina općina Špišić-Bukovica priča jednu lijepu turističku priču. Evo, upravo u danu općine Pitomača otvara se jedno ciklo odmorište. Što nam možete reći za sve one posjetitelje potencijalne koje bi mogli poželjeti doći upravo u vaš kraj? Pa evo tako, znači općina Špišić-Bukovica u suradnji sa općinom Pitomača, znači prijavili smo jedan projekat za električne bicikle. Prošle godine je započet projekat izgradnje cikloturističkog odmorišta ovdje isto u slopu općine i labirinta od lavande, gdje smo taj projekat isto u suradnji sa Ministarstvom turizma, na natječaje njihove smo se javljali, dobili smo za prvi dio 140.000 kuna i sada zajedničko sa općinom Pitomača isto 140.000 kuna. Projekti su vrijednosti oko 600.000, znači ovih 160 smo prošle godine sami isfinancirali, a ove godine ćemo 80-80 mi i općina Pitomača. Znači taj labirint i taj cikloturističko odmorište, da što više tih, sve više naglasak u stvari na cikloturiste i nadamo se evo, da će se i općina Špišić-Bukovica naći na njihovoj karti i da će evo, pokrenuti se malo i ta turistička priča. Kad biste podvukli crtu u godini koja je iza nas, što biste posebno izdvojili kao svoj ponos, a što biste izdvojili kao nešto što ste možda željeli odraditi, a nije vam uspjelo? Pa evo, prošle godine, znači najveći projekat u općini Špišić-Bukovica bila je kanalizacija, znači završeno tamo negdje u predivanje, evo baš u ovo vrijeme, prije godinu dana, 26 miliona kuna za naselje Špišić-Bukovicu. Naravno da i dalje mi radimo i na projektnoj dokumentaciji zajedno sa tvrtkom Virkom iz Virovitice, gdje smo i suvlasnici, suosnivači u stvari, znači radimo za sva ostala naselja i projektnu dokumentaciju, očekujemo natječaj gdje ćemo se uspjeti prijaviti. Evo, nažalost, ove ceste, kažem, to su obećanja 20 i nešto godina i predizborna i svakakva, mi pomalo, ali evo sad u ovih 5 kilometara ceste, to je 1/3 koju smo riješili, znači još ostaje nam oko 90 kilometara sad za izasfaltirat i onda smo općina Špišić-Bukovica, mislim da više neće biti kuće koja neće imati asfalt ispred nje. Idemo malo u okolna naselja, dakle ona naselja koja pripadaju općini Špišić-Bukovica, naravno da je centralno mjesto događanja u takvim mjestima dom, vjerujem da se radi i na sanaciji i adaptaciji upravo društvenih domova. Pa tako, evo, znači u 4 naselja trenutno imamo asfaltiranje ispred domova u Okrugljači, Bušetini, u Rogovcu i u Lozanu. Na godinu ćemo probati zasfaltirati obzirom da su veće površine i Vukosavljevica i Špišić-Bukovica. Zamijenili smo dobar dio stolarije, još je ostalo na nekoliko domova, nekih par prozora, ali uglavnom i nadam se isto u idućoj godini ili kroz 2 godine da ćemo i svu stolariju zamijeniti. Onda nam naravno preostaje fasada i kažem do kraja mandata mislim da ćemo uspjeti sve domove dotjerati baš ono na zavidan nivo, jel? I za kraj još jedno pozitivno pitanje, odnosno pozitivna priča, to je svakako reciklažno dvorište. Pa tako je, znači evo u Špišić-Bukovici smo odredili jednu lokaciju, znači za cijelu općinu koja će se reciklažno dvorište, gdje će se sagraditi reciklažno dvorište. Projekat je nekih 1.800.000 kuna. Mi smo dobili sredstva i čekamo građevinsku dozvolu, u stvari od Fonda za zaštitu okoliša čekamo samo građevinsku dozvolu županije da nam izdaju, da možemo krenuti sa natječajem. Pokrivenost je 85% Fond zaštite okoliša, 15% općina, ali evo, taj dio i zajedno sa ovim spremnicima za posebno odvajanje otpada, isto 750.000 kuna, znači radimo i na zbrinjavanju otpada, a i na samom očuvanju našeg okoliša.
Zapravo, nije ono bilo posljednje pitanje, još mi je jedno palo na pamet, budući da evo kad smo dolazili ovdje u vašu općinu, ne mogu se ne primijetiti stajališta za autobuse koje su obnovljena, malo su drugačijeg izgleda, vjerujem da ste i na tom pitanju nešto radili. Pa jesmo, znači, evo, kroz sva naselja gdje će ići gdje idu autobusi, gdje kupe i školsku djecu, znači i ljude koji putuju još uvijek autobusom, do nekih većih odredišta i gradova. Evo, odlučili smo se, prošle godine smo krenuli sa pilot projektom u Okruljači, ali evo, ove godine ćemo, znači, glavnu cestu, znači magistralu, pokriti i bušetinu, sva stajališta autobusna sa drvenim kućicama, znači nisu tipske ove ko što se vide negdje uz cestu kad putujete, ali evo, malo drugačije, mislim da je i atraktivnije malo za sve koji će ih koristiti. I još samo, što si želite do kraja mandata odraditi? Čuli smo, puno se radilo, ali vjerujem da svakako imate i neke planove. Pa imamo, naravno, ima toga puno i ne znamo ćemo sve stići izraditi, ali evo, nadam se da ćemo uspjeti te sve ceste i da ćemo uspjeti nogostupe realizirati, znači za sva naselja. Pokušali smo, evo, i radimo projektnu dokumentaciju za sva naselja, za nogostupe, ne znam, eventualno zamijeniti svu LED rasvjetu, nadam se da ćemo i to uspjeti, jer smo i taj dio već dobrano odradili, preko 1 milijun kuna smo samo u LED rasvjetu uložili, još imamo sigurno 1-2 miliona koja će nam faliti, ali evo, nadam se da ćemo i taj dio riješiti. Uz čestitke vama za Dan općine, hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama. U općini Špišić-Bukovica vidjeli smo već su proslavili Dan općine, a u općini Čađavica tek se za njega pripremaju. Sveti Petar je zaštitnik Čađavice, pa u petak počinje ono pravo svečano obilježavanje Dana općine. No više o tome svemu reći će nam načelnik općine, gospodin Mirko Rončević. Dobro mi došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, najavila sam, u petak počinjete s proslavom 29. lipnja, Sveti Petar, zaštitnik općine Čađavica. Što ste sve za svoje mještane pripremili ove godine? Pa evo, kao i svake godine, povodom Petrova dana općine Čađavica i zaštitnika župe općine Čađavica, Svetog Petra Apostola, i ove godine smo pripremili, eto, da kažem, u 3 dana događanja. Sve počinje naravno 29. kada je i Petrovo svetom misom u 11 sati u župnoj crkvi. Subota 30. lipnja imamo više događanja taj dan, tako da tu imamo pozivni turnir u streljaštvu, to je isto već tradicionalno već svake godine, samo s tim što se svake godine održava u drugom mjesnom odboru. Ovaj put je mjesni odbor Starin na redu danas u gosti. Znači, predsjednike, članove koji će predstavljati udruge u streljaštvu, u stolnom tenisu i u visećoj guglani. Znači, tu učestvuju svi mjesni odbori i naše udruge s područja općine Čađavica i sve skupa u suradnji sa županijskom HVIDRA-om i s latinskom HVIDRA-om, koji isto tako pozovu članove svoje HVIDRA-e i onda se takmiče malo u streljaštvu i zračne puške itd. Subota je dan i za ribolovca. Subota je tako dan i za ribolovci. Oni odmah ujutro sve pripremaju za svoju stazu i imaju takozvani pecanje ovom udicom na plovak, svoje takmičenje, i to je onom dijelu dopodnevnog događanja u subotu. Poslije podne imamo smotr folklora, 5 kudova će doći u goste, oni će napraviti jednu malu povorku kroz samo naselje Čađavica, otići do crkve na svetu misu i poslije toga će biti smotra folklora u mjesnom domu u Čađavici i poslije toga ovako zabava za sve učesnike i mještane, naravno. E onda, nedjelja, već tradicionalno izložba konja, vaša udruga je vrlo aktivna pa organizira izložbu i ove godine. Da, nedjelja je, to je sad već 11. međužupanijska izložba čistokrvnih slavonskih konja. Isto tako krećemo oko 10 sati sa posvetom grla, 10.30 otvaranje 11. međužupanijske izložbe, onda imamo reviju zaprega, pa imamo predvođenje grla, ocjenjivanje što se tiče saveza uzgajivača koji će ocjenjivati ta grla. Naravno, pećemo već tradicionalno i vola. Tu se pojavljuju i motoklub Zvijeri koji će napraviti jedan defile kroz samo
mjesto Čađevica, a oni na, već tradicionalno isto tako dobivaju goste čak iz Bosne i Hercegovine, Slovenije. I evo koliko čujem, oni interesiraju se kad će to biti i da bi vrlo rado došli, jer svake godine su se lijepo proveli kod nas na našem igralištu. Ručak, vol na ražnju za sve ovaj učesnike i naravno posjetitelje. I zabavljat će se ovaj put cure iz centra. Nešto novo, ne tamburašice, tako je, da. I nogometni klub će odigrati jednu prijateljsku utakmicu sa Mladost Miljevci. Moramo reći da onda u ponedjeljak imate i svečanu sjednicu općinskog vijeća. Pretpostavljam da ćete dodijeliti i zahvalnice kako to obično ide. Tako je, u ponedjeljak je planirano polaganje vijenaca na mjesnom groblju i poslije toga svečana sjednica općinskog vijeća. Imamo i predložene, a da kažem, ministre i druge ljude zahvalnice za rad, pomoć općini, tako da. O tome ćemo naknadno izvještavati, da, naravno. Da. Najavili smo sad sve što će se događati. E, sad je prigoda i da se podsjetimo što se sve u posljednjoj godini radilo u Čađevici. Niste nam bili ovdje u gostima već evo godinu dana. Prošle godine smo razgovarali o projektima. Tako je. Dom zdravlja je, čini mi se, najaktualniji projekt na kojemu se radi. Da, dom zdravlja je u izgradnji, prva faza je završena, radi se znači na uređenju unutarnjem, stolarija je postavljena, pokrito je, radi se na uređenju unutarnjem žbukanja i na prilaznim, uređenju prilaznih ovih parkirališta i tako dalje. Plan nam je negdje do jeseni da ga završimo i da otvorimo dom zdravlja. Na koji način sad funkcionira zdravstvena zaštita u Čađevici? Mi imamo staru zgradu doma zdravlja gdje je i stomatolog i opća praksa. Doduše, to je stara zgrada i dosta je neuvjetna, poglavito sad kad smo dužni voditi skrb o invalidima i teže pokretnim osobama. To su stare zgrade koje nemaju te uvjete i zbog toga smo se odlučili zajedno općina Čađevica, Virovitičko-podravska županija i dom zdravlja da zajedničkim snagama napravimo novu zgradu sa boljim uvjetima. Općina je u tom cijeloj priči otkupila zemljište na kojem je ishodovana građevinska dozvola za dom zdravlja, a kad završimo cijeli projekt, dobijemo upravnu dozvolu, onda ćemo se mijenjati pod navodnicima sa domom zdravlja da staru zgradu ostane općini na korištenje, a novu damo domu zdravlja Virovitičko-podravske županije. A onda općina planira, s obzirom da nemamo za svoje udruge adekvatne prostore, mislimo tu zgradu malo urediti i dati na korisnicima udruga da imaju oni svoje prostore. Iskoristit ćete ju svakako. Koja je vrijednost projekta izgradnje doma zdravlja i kako se financira? Znači, vrijednost projekta je negdje oko 1.300.000 kuna. Financiramo zajedničkim snagama dom zdravlja, županija i općina Čađevica. Imate li problema s pronalaskom liječnika ili je kod vas liječnik stalan ili se mijenjaju? U svim je općinama to uglavnom problem. Da, poznato nam je taj problem. Imali smo tih problema, ali eto, dolaskom jedne mlade doktorice koja je rodom Slatinčanka i koja je izrazila želju da bi željela tu raditi, s obzirom da je odavde, da Slatina nije daleko i nadamo se da ćemo kroz tu mladu doktoricu, eto da kažem, dugoročnije riješiti problem primarne zdravstvene zaštite i još više zbog toga što je i općina u svom proračunu ostavila, mogu reći brojkom i slovom, 25.000 kuna, ali direktno su financirani liječnika koji bi htio ostati. Tu nam je sad samo malo problem pravno naći model kako mi to možemo dati to liječniku. Mm-hmm. Znate, tu ima nekih određenih procedura, to moramo riješiti i onda ćemo direktno tako pomoći i liječniku da ostane, da kažem, trajnije kod nas u Čađevici. Da, Virovitičko-podravska županija je pronašla način, sufinanciraju kamate na kredite liječnicima. Da, vi imate novac, sad samo treba pronaći način. Tako je, da. Dobro. Osim doma zdravlja, prošle godine je počela i druga ili treća faza, ispravite me, na izgradnji kanalizacije. Da, treća faza. Treća. Kanalizacija mi je to jedan projekt koji je od 2012. godine do 2017. stajao, da tako kažem. Onda smo pokrenuli ponovo cijelu priču, našli dobru volju u Hrvatskim vodama da to se nastavi gradnja. Potpisali smo neki okvirni sporazum sa Hrvatskim vodama i komunalnim poduzećem Komradom i eto, lani smo odradili jedan dio posla, ove godine se taj posao nastavlja, trenutno se
izvođač radova Brana Virovitica radi i danas u općini Čađevica. Jest da je to, ajmo reći, projekt koji je najveće financijske vrijednosti i najkompliciraniji za izvest. Evo ja i ovim putem molim svoje mještane za razumijevanje i strpljenje. Radimo na tome, bit će napravljeno. Naravno, novaca nikad dosta, uvijek je borba za svaku kunu, ali radimo i završit ćemo ga. Možemo li govoriti o nekim rokovima kada bi svi žitelji općine Čađevica mogli imati tu kanalizaciju? Ja se nadam da su neki rokovi 2 godine da bi to trebalo biti. Trebamo taj dobiti uvjete kojeg tipa prečistača trebamo imati s obzirom na broj korisnika koji se planira i onda bi to trebalo biti priča završena. Radilo se prošle godine i na izgradnji nogostupa. Posjetite me i naše gledatelje, Čađevački lug, je li tako? Čađevački lug, da. Ministarstvo regionalnog razvoja. Prošle godine smo dobili 600.000 kuna uz 960 koliko je i vrijednost cijelog nogostupa. Naime, nogostup je dužine 2300 metara. Znači, kreće se duž cijelog naselja Čađevački lug, koji je uz državnu cestu i stvarno je velika, velika potreba bila mještana za nogostup, poglavito za djecu. Eto, završili smo ga, pripremamo dokumentaciju da izvršimo ovaj tehnički pregled. Odlično. I ceste će se graditi. Ministarstvo regionalnog razvoja financira cestu Čađevica-Zvonimirovac-Suha Mlaka. Tako je. Oni će se, stari vaši gledatelji će se sjetiti da smo mi u općini Čađevica prije 4 godine završili jedan most, koji je isto općina forsirala, da ne kažem 5 godina da smo ga napravili, koji povezuje tu cestu Makadam sad, koji skraćuje put iz Čađevice za Crnac za neki 10 km, koji povezuje Čađevicu i općinu Crnac, a evo sad je došlo kroz mjeru 722 i Ministarstvo regionalnog razvoja, gdje smo se zajedno sa razvojnom agencijom Vidrum, koja nam je odradila cjelokupnu pripremu za natječaj, prošli smo na natječaju, prošli smo znači postupak javne nabave, trenutno je faza mirovanja, kako se to zove, poslije pregleda dokumentacije i negdje tamo u onom prvom tjednu u 7. mjesecu bi trebali sa izvođačem radova potpisati ugovor i onda do jeseni, početka zime i završiti, znači asfaltirati cestu mi sa svoje strane, a općina Crna sa svoje strane i omogućiti mještanima još bolju komunikaciju. Sastanete se i imate cijelu cestu. Da. Rekli ste sad, nekoliko godina je trebalo da se gradi taj most, pa onda 5 godina je stajao ovaj projekt. Nameće mi se pitanje, zbog čega? Nerazumijevanje u ministarstvima, u, ne znam, hrvatskim vodama, gdje sve, ili je to bilo ono neko stvarno sustavno zapostavljanje Slavonije? Pa gledajte, ja sad ne bih rekao da je bilo sustavno zapostavljanje Slavonije, ali ja bih se vratio na godinu 1890. I oni, svi koji sa mnom rade, evo i katastar i gruntovnica, znaju o čemu ja pričam. Naime, da bi izradili jedan projekt, najprije odete u te dve ustanove i izvodite neke posebne vlasničke listove. E onda tu vidite da to baš... Onda počinju problemi. Onda tu počinju problemi jer nemamo usklađeno stanje gruntovnice i katastra. To je, po mojem mišljenju, eto, nakon 12 godina načelničkog mandata, najveći problem u Hrvatskoj. Znači, vlasništvo. Kad to riješimo, onda projekte možete raditi. Ako vi na jednom projektu 2 godine izgubite zbog parcelacije, pa katastra, gruntovnice, usklađenja, naravno to sve košta, pa tek onda idete projektirati, pripremite građevinsku dozvolu i naravno onda čekate da se otvori natječaj. Evo, hvala Bogu, unazad 2 godine su natječaji počeli malo nekako ubrzanije se raditi i skraćena je ta procedura od, znači, od onog trenutka kad se nominirate. Ali do tog trenutka, dok ishodujete građevinsku dozvolu, to već malo duže traje. Prođu godine. E, a godina vam prođe jako brzo. Vlasništvo ste, pretpostavljam, riješili za dječji vrtić, jer prošao vam je idejni projekt, odnosno da, izradili ste idejni projekt. Građevinsku dozvolu smo ishodovali, da. Tu u kojem nismo... je to sad stanju, kad bi se taj vrtić mogao početi graditi? Znači, ishodovali smo građevinsku dozvolu, tu smo isto dobili sredstva ministarstva regionalnog razvoja za projektiranje, isprojektirali, građevinsku dozvolu imamo. Natječaj se otvara sad početkom kolovoza i unutar, ja pretpostavljam, 45 ili 60 dana će se znati rezultati natječaja i nakon toga ide izgradnja. Sama izgradnja,
po mojem dosadašnjem iskustvu ide brže nego što ide ova sva pripremna dokumentacija. Tako da ja uz dobru volju mogu vjerovati da mi na godinu, negdje pred kraj godine, mogu imati vrtić u Čađevici. Za koliko djece će biti taj vrtić? Za 50. 50. Imate vrtić. Tolike i potrebe? Pa više manje da. Da. Nadamo Mala se škola. Da će biti. Gledajte, još više. Uvijek se postaje pitanje da li vrtić, da li ovo, ali mi kao općina možemo pripremiti određenu infrastrukturu, možemo pripremiti ovo. Da. Za drugo. Da. Gradit će se i društveni dom u Čađevačkom lugu. Već smo ga spominjali po nogostupu. Evo sad i da, Čađevački lug mi je ove godine, eto, isto tako, općina kao općina priprema na više frontova, da tako kažem, natječajnu dokumentaciju. Ovo je prošlo. Pa sad je preko Ministarstva graniteljstva prošlo obnova. Znači, tamo ima mjesni dom, doduše u dosta lošem stanju. Znači, rekonstrukcija, obnova, tako da i taj mjesni odbor, ajmo reći sad jedini, osim Vraneševaca, njega ću poslije spomenuti, ide u rekonstrukciju i to već ove jeseni tamo do 1.10. bi trebao biti obnovljen mjesni dom u Čađevačkom lugu. I usporedno s tim Čađevački lug dobiva još jednu investiciju, a to je uređenje parkirališta i prijelazne ceste do Mrtačnice. Spomenuli ste Vraneševce, tamo također planirate društveni dom. Tamo smo vodili borbu isto sa državom. Nekoliko godina je država bila vlasnik dok smo riješili imovinsko-pravne. I eto, da li je to sreća ili je to se pogodilo da današnja emisija vaša. I ja sam danas predao Ured za prostorno uređenje i graditeljstvo naše županije zahtjev za izdavanje građevinske dozvole za izgradnju novog mjesnog doma u Vraneševcima. Isto tako ćemo pripremiti i čekati nešto od natječaja da se nominira. Možemo li nešto najaviti gledateljima iz Vraneševaca, gdje će se taj dom graditi, kakav će biti, za što će ga moći koristiti? Oni su učestvovali u pripremnoj dokumentaciji, oni su dali svoje sugestije kako želi da izgleda, koliko da bude velik, kako da bude funkcionalan, tako da oni o tome, mi zajedno općina i mjesne, oni znaju i gdje će biti i kako će izgledati, čak su i određene sugestije davali svoje prijedloge da se u projektiranju uvrste. Odlično. Spominjali smo vrtić, spominjali smo broj djece. Moramo reći da vi potičete mlade da imaju djecu u Čađevici. Koliko plaćate, odnosno koje naknade dajete za novorođenčad? Da, mi smo od ove godine u proračunu predvidjeli da po novorođenoj bebi prvoj damo 2000 kuna kao jednu jednokratnu novčanu pomoć. Druga beba je 3000 kuna jednokratna, a treća je svaka ostala 5000 kuna. Odlično. Za tu prvu mi znamo da to nisu sredstva, da nešto puno pomažu, ali eto, mogu reći da već duže vrijeme općina Čađevica razmišlja kojim mjerama bi još mogli pomoć naše mlade, a da ostanu u Čađevici. Tako da ima nekoliko modela i mislim da ćemo do kraja jeseni izraditi jedan model tako da bi ga na godinu uvrstili u proračun općine. Vodeći se primjerom jedne baranjske općine koja je u tom segmentu napravila jedan iskorak, ali eto... Najprije, nam otkriti malo neću o čemu se radi. Neću otkriti, najprije ćemo otići poslije toj općini i vidjeti kako su oni to izvali. Ali zadržali vidimo, su mlade. Da, navodno je njihova mjera jako uspješna. Dobro, o tome onda sljedeći put kad mi dođete u emisiju. A mjere koje vi još provodite, niste kupili udžbenike za sve školarce jer od ove godine opet ne idu novi udžbenici nego stari, ali ipak ćete pomoći roditeljima. Na koji način? Da, pomoćemo i ove godine kroz znači, likovne mape i tehničke kutije i pribora što se tiče predškolskog odgoja, sve što trebaju za predškolci, za od 1. do 4. razreda likovne mape i onaj pribor, a od 5. do 8. tehničke kutije. Smatramo da je i to jedan mali pomoć roditeljima. Samo znači županija financira udžbenike za prve razrede, mi ćemo i prvima još i likovne mape, tako da neće puno za prvi razred ostati roditeljima da moraju izdvojiti financijskih sredstava. A ako se donese odluka na državnoj razini o izmjeni udžbenika, naravno da bi na godinu onda krenili sve udžbenike. Što sa srednjoškolcima, studentima? Srednjoškolci imaju sufinanciran prijevoz što se tiče srednje škole. Studenti svake godine
otvorimo javni poziv bez obzira na imovinsko stanje, na cenzuse, znači svi oni koji se upišu redovno ili redovno nastavljaju sljedeću akademsku godinu dobivaju potporu općine Čađavica. Isto kao što dobivaju učenici koji žive u učeničkim domovima, borave i to sufinanciramo isto tako. Trudite se, dakle, koliko možete, no imate li neke podatke, vodite li te nekakve evidencije, odlaze li ljudi iz Čađavice? Koliko ih je otišlo? Sad više ne moram ni pitati odlaze li, jer odlaze i otišlo ih je, sad brojkom ne bi mogao točno koliko, ali dosta ih otišlo. Je. Što u turističku sezonu u Hrvatsku, što preko u druge zemlje. Je, mada, eto, dolazimo sad u priliku da i kod nas ima radnih mjesta. I otvore se. Da. Sad. Da, to je sad ono pitanje. Jedni kažu nema radne snage, drugi kažu male su plaće, odlaze dalje. Da. Ja bih samo slobodno mogu reći ovako odgovorno, ako bi ovdje radili toliko sati koliko radimo po onome što čitamo u Njemačkoj, da ne bi bila velika razlika. Da, samo da nam plate to što radi. To je jedno drugo pitanje. To je drugo pitanje. Moram još samo spomenuti da se brinete na neki način i o svojim stanovnicima koji su socijalno ugroženi. Vidjela sam da drva za ogrijev osiguravate, to ste sad već počeli. To je sad počelo se praviti da popis, kupio se rješenja za pomoć za ogrijev. Tu smo isto u suradnji sa razvojnom agencijom Vidrom napravili i projekt za Želi, kroz koji bi obilazili 60 korisnika, gdje bi se zaposlilo 12 osoba na 24 mjeseca. I do sad to radimo preko udruge osoba sa invaliditetom iz Slatine. Isto tako pomažemo, vodimo brigu o starijim i nemoćnim. Za projekt za Želi sad se očekuje ovih dana. Da, ja mislim da je općina Čađavica da bi sad eto, možda u neki mjesec dana trebala dobiti odluku i ugovor. To je dakle mogućnost zapošljavanja 12 žena iz vaše općine koje su starije od 50 godina, teško su zapošljive. Evo, sretno dakle u provođenju svih projekata, ja se nadam da ćete ih uspjeti sve riješiti. Vidimo se, ako ne prije, onda za godinu dana ovdje u studiju pa da sumiramo i da vidimo što ste napravili. Pa ako se nešto od ovih većih projekata ostvari, ja se nadam da hoće tipa vrtić ili nešto tako, pa iskoristit ćemo priliku. Svakako ćemo popratiti ta vaša događanja. Za sad toliko, hvala vam na dolasku u emisiju i evo svim stanovnicima općine Čađavica, sretan dan općine. Hvala i vama. U nastavku emisije pogledajte još nekoliko priloga koje smo snimili proteklih dana. Skrivene ili tek nepažljivo odbačene u prirodi, eksplozivne naprave našle su svakodnevica. Svjedoči o tome Branimir Podnar, policijski službenik za protueksplozivnu zaštitu u Virovitičko-podravskoj policijskoj upravi. Ne tako rijetko zaprimi poziv o odbačenoj mini, bombi ili raketi. Naših intervencija otprilike ovog tipa ima oko 50 godišnje. Znači samo pronalazaka. A tu su naravno i dragovoljne predaje eksplozivnih sredstava, što ljudi predaju, što drže kod kuće. Branimirov posao je sigurno ukloniti eksplozivnu napravu. S glavom u torbi svakodnevno se izlaže riziku, a zahvaljujući bogatom znanju i iskustvu, do sada je svaki zadatak izvršio besprijekorno. Što kažu stari ljudi, bio bi lud da se ne bojim, ali ipak godine iskustva su iza mene, konkretno na ovim poslovima, već evo nekih 19 godina to radim kao službenik protueksplozijske zaštite. Uz uklanjanje pronađenih eksplozivnih sredstava iz okoliša, na godinu stotinjak puta preuzima i dragovoljno predano oružje, streljiva, bombe, rakete. Sve ovo, ističe Branimir, ljudi još uvijek čuvaju u svojim kućama. Znači, ručne bombe, tromblonske mine, protupješačke i protuoklopne mine nisu toliko zastupljene, jer to je ipak na područjima koja su bila minski sumnjiva, a nisu toliko česta. No bilo je, kaže, i slučajeva u kojima su pojedinci predavali eksplozivne naprave koje čuvaju od Domovinskog rata. Navodi primjer kada su preuzeli topovsku granatu koja je godinama stajala u spavačoj sobi. Evo sad nedavno je u Šarovki, nova Šarovka. Čovjek je imao čitavi arsenal svega i svačega. Doduše nije to sve bilo ni bojevo, ali on je to nakupio ko zna koje kuda i dovukao sve kući.
Samim time ugrozio je cijelu svoju obitelj, ali i susjedstvo, jer s eksplozivnim sredstvima, upozorava Branimir, nema šale. Opasno je jako, jer to su ipak ubojita sredstva, znači nešto što ubija. Svaki pomak, na primjer, ovakvog jednog sredstva ili ovakvog, ili ne znam, da dođe u ruke djeteta koje nije svjesno što to zapravo je, može rezultirati sa katastrofalnim posljedicama. A da se one ne bi dogodile, svi oni koji još uvijek negdje skrivaju oružje mogu ga dragovoljno predati bez sankcija. Ja evo i ovim putem pozivam građana da se slobodno obrate policijskoj upravi ili 112, da će evo naš policijski službenik kojeg ste danas imali priliku upoznat doći preuzet bez ikakve sankcije i odnijet na sigurno tako sredstvo. Kad god netko nešto ima, pozove nas, mi dolazimo i preuzimamo, znači diskretno u civilnoj odjeći sa civilnim vozilom, da ljudi imaju nekakvu, ajmo reći, diskreciju, znači da se ne zna o čemu se radi i to preuzimamo, zbrinjavamo na adekvatan način. O minsko-eksplozivnim sredstvima koja su još uvijek oko nas odbačena ili negdje dobro skrivena, Branimir Podnar educira i školarce jer oni su najugroženija skupina. Nepoznata osoba je u Zdencima, dole kod Orahovice, na dječjem igralištu ostavila vrećicu punu bombi. I to ovako objesi na drvo i bilo je jedno 5-6 bombi unutra, a 30 metara dalje je osnovna škola. Jel? I to je njihovo dječje igralište tamo, školsko. Jel? Mislim, šta reći onda na to? A oprezan valja biti i u prirodi. Iako je Virovitičko-podravska županija već 3 godine slobodna od mina, u Slatinskom Drenovcu nedavno je pronađena odbačena minsko-eksplozivna naprava. Sigurno je uklonjena, no izletnici, posebice na Papuku, trebali bi biti oprezni. Pripadnici starije generacije protekli vikend u Gradskom muzeju Virovitica nakratko su ponovno upoznali tehniku svog djetinjstva i prisjetili se kako su bezbroj puta imali sreće kada su stari televizor vratili u život. Ljudi koji su možda pamte analognu tehnologiju, to bi čak nekad i radilo, ali znači pritom istovremeno postoji neka mogućnost da se stvar potpuno pokvari i onda je to na neki način kao igra na sreću i onda u ovom slučaju okrenuta priča. Znači televizor trajno ne radi, a kad ga udremo zapravo on ponekad proradi. Izložbom Hibridni lab kurioziteta udruge Radiona osim starih televizora predstavljene su interaktivne instalacije koje uključuju sudjelovanje publike u samoj izložbi. Glazbeni instrumenti, sintesajzeri, igračke konzole samo su dio njihovih radova predstavljenih u Virovitičkom gradskom muzeju. Ono što smo donijeli ovdje je zapravo jedan tako presjek radova koji je nastao u zadnjih par godina iz različitih domena. Da li prenamjenom igračih naprava, izradom novih igračih naprava, da li i medicinom, bavili smo se ove godine primjerice open source medicinom što smo isto donijeli ovdje, znači bioničku ruku. Autori izložbe propituju granice interaktivnosti samog medija, ali i prostora i tehnologije gdje i pronalaze svoju inspiraciju. Mi vrlo često odlazimo na Hrelić, što je zapravo znači buvljak na kojem kupujemo svoje stare magnetoskope, gramofone i također njih smo isto znali hakirati, znači raditi sa tom starom opremom koja je zapravo za nekog odbačena. I zato što izaziva također i neke emocionalne trigere, okidače u nama. Inspiracija može biti bilo što, u ovom slučaju je bila izložba i ta tema kao neke interakcije i razmišljeno o nekoj minimalističkoj interakciji koja na neki način, mislim, kao to je malo, i mislim, postoji tu naravno i neki interes i recimo mene je zanimala ta televizijska slika, pa
Znači, to je spojeno s ovim. Ova izložba posvećena je Mirku Danijelu Bogdaniću, virovitičkom znanstveniku, astronomu i matematičaru. Kradiona uvijek kada radi izložbu za određenu sredinu, tako sada za nas, nađe nekog znanstvenika koji ih inspirira. Tako da su ovdje, s obzirom da je Bogdanić porijeklom iz Virovitice, da je astronom i kartograf, zapravo su odlučili kao se pozabaviti njim, pa njega predstaviti kroz te svoje prekrasne naprave. Izložba je namijenjena svim generacijama, a može se pogledati do 7. srpnja u Gradskom muzeju Virovitice. Za danas toliko. Stigli smo do kraja emisije Lokalno. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!